Dobar dan, ja sam Dario Dropučić, predstavnik sam i nositelj liste Demokratsko-Prigorsko-Zagrebačke stranke na predstojećim europarlamentarnim izborima. Želim vam reći nekoliko najbitnijih stvari o samoj stranci. Stranka je osnovana prije 15 godina, kao 45. stranka u Hrvatskoj. Postojimo, znači, dugi niz godina preživjeli smo dosta toga i sama struktura stranke od ljudi koji su, znači, svaki dan u najnormalnijim životnim okolnostima koje nas sve pogađaju. I stoga jedino nam je bitno popravljanje hrvatskog gospodarstva. Na koji način smo to osmislili putem ovih europarlamentarnih izbora, želio bih vam reći i predstaviti našu listu. Na našoj listi se nalaze apsolutno sve kategorije, znači sve vrste ljudi koji su relevantni za normalno funkcioniranje jednog društva, jednog gospodarstva, od same lokalne razine pa do državne. Tako da kod nas na listi možete naći presjek i pravnika, i inženjera, i ekonomista, i agronoma, i menadžera velikih hrvatskih tvrtki. Ali zajedničko je to da se 90% liste nikada nije bavilo politikom. Mi smo se svi odlučili angažirati jer nam je jednostavno dosta nekakvih priča, nekakvih što treba promijeniti po kafićima, u nekim privatnim društvima i tako. I jednostavno smo se zbog toga želi aktivirati i promijeniti neke stvari u Hrvatskoj na bolje. Smatramo se malim Davidima naspram velikih Golijata. Golijati su, znači, nekakve velike stranke, državne stranke koje su isto tako na ovim predstojećim izborima kandidirali svoje kandidate. Zašto smatramo da je naša neka prednost pred velikima to što smo mali? Zato jer smo bliže ljudima, kao regionalna stranka, želimo surađivati sa ostalim regionalnim strankama i želimo razvijati hrvatske regije. Gospodarstvo hrvatskih regija na jedan pametan način. Želimo ostvarivati, znači, podlogu za zapošljavanje mladih ljudi, što ću objasniti na koji način smo osmislili program po tom pitanju. Dakle, na našoj listi koju predvodim, evo, moja malenkost, moram reći da postoje ljudi koji su prošli kao mladi ljudi nekakve, ajmo reći, kalvarije koje prolaze gotovo svi kad završe fakultet. Tako da imamo čovjeka koji je 4,5 godine radio kao građevinski radnik iako je imao visoku stručnu spremu naftno-geološkog fakulteta. Razumijemo apsolutno sve jer smo i sami mali, mikro ili srednji poduzetnici koji bi trebali nositi i koji moraju nositi većinu zapošljavanja u modernoj Europi, modernih regija i jakih regija. Dakle, živimo svaki dan problematiku, ne učimo probleme i ne vidimo probleme iz udžbenika. Smatramo da velike stranke, golijati kako smo ih nazvali, imaju dosta unutarstranačkih problema, imaju dosta zakupljenosti, kako da oni sami funkcioniraju i da dosta su sve u teoriji dali na raspolaganje ljudima, međutim sama praksa ne pokazuje rezultate. Mi smatramo da treba pomoći onom čovjeku u Slavoniji kada želi razviti svoje gospodarstvo, kada želi proizvoditi hranu, kako i na koji način. On mora imati na raspolaganju čovjeka iz lokalne jedinice, znači, koji će mu moći pomoći. Želimo raditi kao most, mi koji se spremamo za europarlamentarce, da se čim više pozitivnih europskih iskustava donese u Hrvatsku. Iz zemalja koji su prošli tranziciju kao Poljska, koja nije osjetila jednog dana recesije, ili svijetlih primjera velikih gospodarstva kao što je Njemačka. Sad ću pričati malo o našem programu. Znači, želimo, kao što sam rekao, prije svega zadržati mlade ljude u Hrvatskoj i dati im jednu mogućnost odabira da ostaju ovdje, a ne, da ne odlaze kao što je otišlo 35.000 ljudi u nekoliko godina, što je objektivno i subjektivno, moje mišljenje, katastrofa za Hrvatsku. To su sve ljudi koji trebaju podizati Hrvatsku i svoje obitelji ovdje. Dakle, zalagali bi se za spregu gospodarstva, znači reorganizacije gospodarstva po regijama i edukacije i, znači, školovanja, obrazovanja kadrova koje Hrvatska treba. Dakle, da ne stvaramo ljude koji idu sa faksa ili škola na burzu. Da bismo to napravili, moramo napraviti, znači, reorganizaciju regija na taj način da se popišu i registriraju apsolutno svi
potencijali i resursi jedne regije. Ja ću uzeti za primjer Zagrebačku, međutim, tako isto sa našom dragom Slavonijom, sa Dalmacijom, sa Karlovačkom županijom. Dakle, moramo znati koliko proizvođača, na primjer, drveta imamo i obrade drva, koliko metalnih prerađivača i tako. Ideja nam je da zajedno osmišljamo proizvode koje možemo plasirati na svjetska i europska tržišta. To je jedna ideja. Druga ideja je da, znači, sve te resurse, kad smo ih povezali, možemo ponuditi nekome na uslugu. Dakle, nekoj velikoj svjetskoj firmi koja treba uslugu tipa metalne proizvodnje. Jedan pojedinac ne može sam zadovoljavati, ali možda desetak u jednoj grupi može. Drugi dio gospodarstva, da ukratko kažem, je privlačenje velikih investicija i investitora. Kao što je, na primjer, napravila Mađarska sa proizvođačem automobila, jednim njemačkim, neću navoditi ime, da ne bi ispalo da neko reklamiramo, i sa nekim dalekoistočnim proizvođačima. Treba se složiti pametne i atraktivne pakete porezne i prije svega imati stabilnu poreznu politiku. Tko će vam doći u jednu državu za koju ne zna za što ga sutra čeka kakav novi namet? Dakle, mi moramo osloboditi te ljude i imati računicu kroz zapošljavanje ljudi. Moramo ih osloboditi od poreza. Na neko određeni period moramo im dati neke olakšice, neke atraktivne pakete. Mađarska je tako na 10 godina oslobodila i na lokalnoj državnoj razini od većine poreza investitore i zaposlila u jednom mahu 9600 ljudi. Ja vas pitam što bi značilo za bilo koju hrvatsku regiju da se u jednom mahu zaposli 9600 ljudi. Možemo automatski računati 2000 obitelji. U smislu edukacije moramo raditi na još boljem usaglašavanju diploma obrazovanja sa europskim standardima, europskim trendovima. Kod nas je još uvijek dovoljno ne priznaju, niti ne prihvaćaju neke alternativni načini učenja i kroz nekakve tečajeve i tako. To se sve mora omogućiti i da se te ljude poštuje jednako ako dobro znaju raditi svoj posao. Sa druge strane, visoko školstvo i visoke škole su isto tako jedan veliki problem jer se premalo radi praktično. Treba se raditi čim više praktično. Ja imam osobno iskustvo, moja struka, ja sam jedan od dvojice Hrvata, znači koji je završio prestižnu školu u Milanu za dizajn automobila. Dakle, moja specijalizacija uopće ne postoji u Hrvatskoj, niti diploma mi se ne može priznati, niti mi se ne prizna moje zanimanje. To je velika grehota ako znamo da postoje samo dva čovjeka u cijeloj Hrvatskoj. Ja sam isto tako mogao biti vani kao većina ljudi, međutim želim ovdje nešto dati od sebe, prije svega probati promijeniti. Zato sam nositelj liste, kreativan sam po prirodi, gospodarstvo mi je uska struka, radio sam na nekakvim projektima za veliku autoindustriju, čak na konceptima za 2020. godinu. Pokušavam cijelo vrijeme to implementirati ljudima ovdje, gospodarstvenicima, da treba razmišljati taj način. Kako i s čime biti za 5 ili 10 godina na tržištu. Mora se jednostavno ulagati u razvoj i istraživanje, u dizajn, u kreativnost da bi imali konkurentan proizvod. To ne mora biti samo proizvod neki metalni, kao što sam već rekao, može biti turistički paket. Ja osobno mislim da Slavonija može imati cijelu godinu turističku sezonu isto kao i Dalmacija. Samo treba znati osmisliti pakete. Isto tako, Slavonija uopće nam ne hrani Dalmaciju. Uzmimo primjer jedne Turske koja nije uopće u Europskoj uniji, ali 90% proizvedene hrane za turski turizam proizvodi Turska. Dakle, mi imamo idealnu situaciju da to tako bude, ja ne znam zašto to tako ne radi. Dakle, moramo se zalagati da se mi okrećemo u Europi zakonima tržišta i tako odreagirati. Imamo ljude koji znaju kako Europa vidi nas, ali mislim da smo mi dosta zatvoreni u tom jednom pogledu kako mi vidimo Europu. Europa nam daje velike šanse, međutim mi moramo znati iskoristiti te sve njihove fondove. Previše teoretiziramo, premalo praktično radimo i zato bismo htjeli to promijeniti da konkretan mali čovjek može si pomoći sa boljitkom svojim sutra. Glasajte za hrvatsku reprezentaciju u EU parlamentu i ne dopustite da je svjetsko prvenstvo u nogometu bitnija stvar od EU izbora. Hvala vam lijepo.